Danas smo se okupili ispred studentskog doma Stjepan Radić i to ne slučajno. Okupili smo se upravo ovdje jer danas započinjemo, kao što smo i najavili, našu tematsku kampanju po Hrvatskoj. A gdje ćemo započeti nego kod Hrvatske u malo i tamo gdje su mladi. I to je upravo naša poznata Sava. Znači, mladi su u svakoj zemlji pokretač promjene. I ono što mi želimo ovom kampanjom probuditi je upravo mladi. Mladi su oni koji donose svježinu, koji mogu omogućiti da Hrvatska prodiše i čiju aktivaciju u politici i aktivno i pasivno svi očekujemo. Danas, dakle, kao što sam rekla, najavljamo našu tematsku kampanju po Hrvatskoj. Ono što mi želimo s ovom kampanjom je promijeniti uobičajene političke obrasce. Želimo kampanju koja nije pasivna. Želimo kampanju koja je interaktivna. Želimo predsjednicu koja samo ne govori, nego i sluša. Želimo predsjednicu koja će od građana naučiti i čuti kakvu predsjednicu treba. Mi ćemo obilaziti Hrvatsku i razgovarati s građanima. Pristupat ću građanima i njih ću pitati kakvu predsjednicu treba. Njih ću slušati kakvu predsjednicu očekuju, zanima ih politika i što su od politike do sad dobili. Naša kampanja neće u tom smislu biti uobičajena. Nećemo obilaziti sajmove i štandove da bismo sebe pokazali, nego ćemo prije svega izaći među građane i s njima razgovarati. Građani su tu da mi od njih čujemo kakvu predsjednicu trebamo. Zato je naša kampanja po Hrvatskoj tematska i interaktivna. I takav će biti i naš pristup politici. Želimo građane koji se čuju, a ne građane od kojih politika samo očekuje da sluša. Započinjemo ispred studentskog doma Stjepan Radić. Započinjemo ispred Hrvatske u malo. Imamo našu kuću putujuću, imamo mladu ekipu, sposobnu ekipu koja nije toliko do sad bila politički aktivna, ali koja je ovdje došla jer vjeruje u ovu priču. I ono što mi želimo poručiti ovom kampanjom je da u Hrvatskoj itekako ima prostora za nešto što nije duopol. Čitava Hrvatska nalazi se i diše izvan sukoba na relaciji Zoran Milanović-Andrej Plenković. I vrijeme je da se ta Hrvatska čuje. A ja ću, kao kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske, upravo biti tu da je poslušam. Da čujem kakvu predsjednicu naši građani očekuju. Prva skupina s kojom ću razgovarati, a razgovarat ću sa svim društvenim skupinama, i starima i mladima. Prva skupina s kojom ću razgovarati je upravo student. Ne nalazimo se slučajno ispred studentskog doma Stjepan Radić. Studenti su danas u velikim problemima. Njihov glas se u politici gotovo uopće ne čuje. I ne samo glas studenata, nego i glas svih mladih. Studentski dom Stjepan Radić uvijek je bio centar političkog i kulturnog zbivanja. U njemu su uvijek bili oni studenti koji su aktivni, koji su se borili. Danas nemamo toliko mladih u politici, čućete i zašto, mi ćemo s njima razgovarati. Zato što im je cjelokupna hrvatska politička scena poručila da je njihov glas nebitan. I oni su prestali vjerovati u promjenu. Mnogi od njih misle da će sutra otići iz Hrvatske. A oni koji ostaju nisu sigurni imali se smisla boriti. Zato sam se i kandidirala za predsjednicu Republike Hrvatske, da pokažemo sa našom mladom i entuzijastičnom ekipom da se itekako za Hrvatsku još uvijek ima smisla boriti. Čitava Hrvatska piše izvan duopola i vrijeme je da se njezin glas konačno čuje. Kada govorimo o studentima, da su na posebno teškom položaju studenti s invaliditetom. Oni su izgubili 24 sata asistenciju. Isto tako, mi smo slučajno upravo pored studentskog doma. Stambeno pitanje goruće je pitanje u Republici Hrvatskoj. I studenti su tu u najtežem položaju. Mi trenutno imamo situaciju da za 50% studenata, i to onih koji su se prijavili, nema mjesta u studentskim domovima. Hrvatska je zemlja koja ima najmanji broj mjesta u studentskim domovima s obzirom na broj stanovnika. Vrijeme je da se to promijeni. Vrijeme je da ova država shvati koliko su joj važni mladi obrazovani ljudi koji nose njezin napredak i da uloži u njih, u njihovo obrazovanje, ali i u mogućnost da se uopće obrazuju kroz to da imaju gdje živjeti. To je ona Hrvatska za koju ćemo se mi ovdje boriti. A ulazimo direktno među građane, ulazimo među studente i s njima ćemo popričati. Čućete što su mi studenti rekli kada sam ih upitala kakvu predsjednicu trebamo
i čitavu našu kampanju koja je interaktivna i koja se naziva Debatirajmo s predsjednicom možete pratiti na našim društvenim mrežama.